iz Južne Afrike, Botswana. 31. kolovoza 1991. sletio je u zagrebačku zračnu luku Boeing 707 Cargo Uganda Airlinesa. Uz članove posade u avionu je bio samo jedan putnik. Anton Kikaš, poslovni čovjek iz Kanade, hrvatski iseljenik, dobrotvor i pjesnik. Danko, ovo je Kanađan. Njegova domovina, Hrvatska, bila je tada u smrtnoj opasnosti. Jugoslavenska armija u službi čelnih ljudi Srbije, te uz pomoć i aktivno djelovanje srpskih terorista kao i lokalnih Srba, već su godinu dana ostvarivali plan stvaranja Velike Srbije, koja se trebala proširiti na velik dio hrvatskog teritorija. Zračna luka u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske, u minijaturi je odražavala sliku opće situacije u zemlji. Njezin je civilni dio bio pod nadzorom hrvatskih vlasti, a vojni u rukama jugoslavenskih snaga. Avion s uganskim oznakama nosio je dragocjen teret. 19 tona oružja za MUP, hrvatsku policiju i zbor Narodne garde. Dva jugoslavenska MIG aviona koja su poletjela iz vojne baze u Puli nezakonito su, a po vrhovnoj vojnoj zapovjedi dvojici pilota da djeluju ubojito, presreli uganski avion. U akciji Hitno pod kodnim imenom Majkula, pod prijetnjom da će ga uništiti, prisilili su uganski avion koji je letio prema Ljubljani da sleti u istočni vojni dio zračne luke Zagreb. Naime, u Ljubljani je sve bilo spremno za dolazak aviona, gdje su uz menadžera Uganda Airlinesa čekali i predstavnik MUP-a Jan Gabriš i transportni kamioni da oružje prevezu u Hrvatsku. Avion su opkolili pripadnici srbijanskih specijalnih postrojba i uperenim strojnicama prisilili pilota i posadu da se iskrcaju iz aviona. Kikaša također, koji je odmah nakon silaska iz aviona bio zarobljen. U vrijeme slijetanja aviona još uvijek nije bio uveden embargo na uvoz oružja u Hrvatsku. Tako da poklon oružja Hrvatske zajednice iz Toronta nije mogao naštetiti Hrvatskoj. Embargo je uveden 4 tjedna kasnije, 26. rujna 1991. Dejte to čubre!